14. prosinca 1941. godine u 10 sati prije podne održana je u predsjedništvu vlade u Zagrebu važna sjednica Hrvatske državne vlade pod predsjedništvom poglavnika. U svom povijesnom govoru poglavnik je istaknuo da se mi Hrvati osjećamo članom Evropske zajednice koja se bori za svoju slobodu. To iziskuje napon svih snaga i mnogu žrtvu, jer se samo pobjedom u zajedničkoj borbi može izvojevati ta budućnost. Ne samo trojnim paktom obvezana prema našim velikim saveznicima, već i po najdubljem uvjerenju cijelog hrvatskog naroda, nezavisna država Hrvatska proglašuje ratno stanje sa Sjedinjenim američkim državama i Velikom Britanijom. Sjednici su prisustvovali svi hrvatski ministri i državni tajnici, te predstavnici prijateljskih zemalja, Velikog Njemačkog Rajha, Kraljevine Italije, Mađarske, Bugarske, Španije, Slovačke i Rumunjske. Hrvatska je izvršila svoju dužnost prema sebi i Europi.